Što nam je činiti? Pitali su svetoga Ivana. I sve što je on odgovorio znači činiti Božja djela. Jer smo na sliku stvoritelja osposobljeni da i mi stvaramo, da radimo. Rad je sastavni dio čovjeka. Po radu i stvaranju čovjek se očituje kao ljudsko biće. Ni jedna biljka, ni jedna životinja, ni jedna pojava u svemiru nije kadra stvoriti nešto novo, doli Bog i njegov čovjek. Rad je bitno povezan s našim življenjem. Znam čovjeka koji je proveo vijek u Njemačkoj radeći, sad je u mirovini, vrijedan čovjek, pun snage, kad je odlazio u mirovinu, bio je zdraviji nego mladići koji su počeli raditi, jer je živio zdravo, povezan s Bogom. Kaže, nikad nisam tako rano došao na posao, a da nisam gazdu našao da je već u radioni svoje. Bio je vlasnik 4 tvornice. Ja ga pitam, gazda, zašto ti tako rano dolaziš? Što će to tebi, kad imaš toliko bogatstva? On kaže, treba raditi, jer tko ne radi, nije čovjek. Pa dobro, kome ćeš ti ostaviti ovoliko bogatstvo? Imaš samo jednoga sina. Šta ćeš to sve njemu dati? A ne, ja sam to stvorio iz ničega. A sinu ću dati jednu radionu, ima bolji start nego ja, pa neka stvori ako hoće i više. A što ćeš s tim bogatstvom što ga imaš? To ću ja pokloniti njemačkoj državi, kaže. Čudan čovjek. Razmišlja drugčije nego mnoštvo ljudi na svijetu. Čovjek kršćanin. 6 dana radi, a 7. dan posveti gospodinu Bogu svom. Tako je progovorio gospodin iz ognjenog grma na Sinaju, Mojsiju, onome koji je Boga gledao lice na lice. 7. dan posveti Bogu. 6 dana budi sličan s Bogom u onome što ti je Bog ulio u srce. Razvi svoje talente, razvi svoje darove, učini nešto novo na radost ljudske zajednice, pa ćeš biti 7. dan blagoslovljen. Šest dana radi za se i za ljude, a 7. dan radi za Boga, to jest odmaraj dušu svoju pred njim. To je ritam koji je Bog ugradio u nas. I ako se ne poštuje taj ritam, gubi se blagoslov, a kao posljedica toga narušava se naše zdravlje i stvara se nered u našem životu. Sjećam se u ratu, bila jedna izbjeglička obitelj, zapravo starac i starica, iz jednog sela pokraj Gline, bili su u Gorici u jednoj obitelji, cijeli rat proveli. I onda je taj starac poželio, kad je bilo neko zatišje tamo, prokrasti se prečicom da vidi to svoje selo. Jer ga od početka tih strahota nije vidio. Kad je došao tamo i vratio se, onda je pričao ovo. Cijelo selo sravnjeno sa zemljom, osim 2 kuće. Moja kuća netaknuta i još jednog moga prijatelja susjeda netaknuta. I tad sam se sjetio što je naš kapelan 1948. godine, kad je počelo novo bezbožno vrijeme, grmio s propovjedaonice. Gradite kuće nedjeljom u kojima nećete stanovati. 48. je to s Božje propovjedaonice bilo rečeno tome selu, a 92. selo je sravnjeno sa zemljom, osim 2 kuće, a samo smo nas dvojica poštivali nedjelju, kaže. To je činjenica koja potvrđuje Božju istinu.
Ko ziđe na pijesku, kaže Gospodin, bit će to ruševina velika. Tko ziđe na stijeni, ti si Petar stijena, dakle na riječi Božoj koju Petar navješta, tome djelo propasti neće nikada. Čovjek mora raditi da bi bio čovjek. Položene su u njega božanske stvaralačke sile. I ako nećeš raditi te sile koje u tebi postoje, koje su samo čovjeku dane, one moraju odraditi djelo slave Božje. Ako nećeš biti suradnik slave Božje, one će pomesti smeće iz Božjega svijeta, razorit će tebe. To je onaj gnjev i nezadovoljstvo što galijenčina u sebi nosi. A kako je sladak odmor kad znaš da si proveo pošteno radni dan ili radni tjedan ili radni vijek? Užitak je gledati svoj uređeni vinograd, svoje obrađeno polje, svoju građevinu koju si napravio, svoje znanstveno djelo koje si napisao. Užitak je gledati, duša cvjeta, unutarnji lift te diže do nebesa. A kad si u grijehu, unutarnji lift te spušta do podzemlja u kojem nema kraja dokle se propasti može. To je ona tuga, očaj, jad, nezadovoljstvo. Taj duhovni lift ima svako srce. To goveda nemaju, ali ljudi imaju osjećaj radosti koja ga diže pred lice Božje i očaja koji ga spušta u takve dubine mraka i paklenoga paleža u srcu da se izdržati ne da. Treba raditi. Čovjek može raditi. Čovjek može raditi. Ako te okuje duh lijenosti, njega može Gospodin otjerati. Nećeš se navježbati džogiranjem, trčanjem u Savu da postaneš vrijedan čovjek. Dođi na ispovjed, priznaj svoju lijenost i moli Boga da te oslobodi od tog demona. I moći ćeš raditi. Kolika djeca padnu u lijenost, nisu kadra papuče pomaknuti. Nemaju snage, jer je ljudska snaga nedostatna protiv đavla. Ali Božja snaga, prstom Božim, to jest Duhom Svetim, i riječju Božjom otjeraju zloga, pa čovjek bude slobodan i opet može dalje. Jednom djetetu kojem je bilo u krizi, koje je zapalo u lijenost i pošlo krivim putem, rekao sam, uvijek možeš iz početka, jer Bog te stvorio da živi s tobom i jedva čeka kad ćeš mu na novo prići. Ali da skineš teret koji se Bogu gadi, ispovjedaj se i počinji iz početka i bori se za boljeg sebe, pa ćeš uspjeti. Izgledala je katastrofa da nikad od njega ništa neće biti. Evo ga danas upisao je fakultet i to vrlo težak. I prve su ocjene 4 i 5. Svi se čude kako je on mogao dobiti 5 na fakultetu, a gimnaziju jedva se provukao. Milošću Božjom, milosrđem Kristovim, to je moguće. Čovjek radi, htio on to ili ne htio. Radi ili za Boga ili za đavla. Ljudski život nije prazan, on je aktivan. I zli se želi domoći čovjekovih sila. Vara čovjeka da će bolje u životu proći ako učini ovo, ako ukrade, ako nekome otme djevojku, ako preotme ženu, ako ne znam, otme posao nekakav, ako otme poziciju u politici, da isiđe na prvo mjesto. Međutim, što se na đavlu gradi, to se obije o glavu svakome. Ima jedna zastrašujuća priča koju sam doživio iz usta jednog tako bračnog para koji mi je došao dolje iz jednog mjesta s mora. Kaže, doživjeli smo strašnu nesreću. Ja i žena, ja sam medicinski brat, ona je medicinska sestra. Nismo nigdje mogli naći posla u struci, nego radimo u mrtvačnici u tom našem mjestu. Najprije strahota da u mrtvačnici rade muž i žena i da iz mrtvačnice prehranjuju obitelj. Malo mi je bilo to čudno. Dobro, jedan da je tamo, drugi tamo, pa nema posla, pa se nađe, ali baš da su oboje završili u mrtvačnici, živi, mladi, nekako mi nije normalno. Ali dobro, slušam dalje. Imali smo sina,
divan u svemu, savršen u svemu, voljeli ga svi, vedar, veseo, nikad nikakve krize imao nije. Mi otišli u grad kupiti nešto, jer smo kupili, kaže, tamo u našem mjestu gdje smo nekad bili, na mjestu našeg sela, kupili smo jednu kuću od nekakvih naših dalekih bivših susjeda. To smo uredili sebi kao vikend objekat, da imamo gdje se povući iz grada. I sin ostao da uredi malo vrt, da pokosi travu, da ono grmlje počupa, dok se mi ne vratimo. Mi se vratili natrag, on se objesio. Nikad nikakvog znaka krize u njegovom životu, ne znamo što se dogodilo. I kaže, to je bila bomba koja nas je do kraja ubila, mi više ne živimo. Ja velim, svaka pojava pod ovim nebom ima svoj korijen. Jer zakon poljoprivrede je zakon svemira i ljudskog života. Što posiješ, to će ti niknuti, drugo ne može. Negdje je to zlo posijano. Vjerojatno u dubini roda. Da vidimo malo živote vaših predaka. Molim Duha Svetoga da ih nadahne, da kažu ono što je bitno, jer inače zli prekrije ono što je učinio, pa o svemu pričaš, samo ne ideš na glavno. Ali Duh Sveti potakne srce da ti misli idu onim putem kojim treba ići da se nađe korijen. Jer kaže, ako tražiš istinu, istinu ćeš naći, jer ona ide u susret duši. I on iz šume priča svoga radoslovlja izvuče ovakvu priču. Njegov pradjed, Šukundjet toga djeteta što se objesilo, živio je u susjednoj kući koje više nema. A u toj kući što su je oni kupili, živjela je jedna djevojka susjeda, koja je dogovorila s mladićem zalog. I taj njegov pradjed je čuo njihov dogovor. Dogovorili su se, kad ti fućneš, ja ću otvoriti prozor i bacit ću zlatni prsten van, ja ti ga uzmi pa dođi pa me zaruči. Takav je običaj bio, da se s nekim mirazom dođe i neki takav znak u tom kraju. Dogovore se oni tako, da naprave zaruke, a susjed to čuo, polakomio se za tim zlatom. I prije nego što je zarušnik došao, on zafučka pod prozorom, djevojka otvori prozor, baci prsten, on uzme taj prsten i odnese sebi. Kad je mladoženja došao i ponovo zafučkao, ona otvori prozor i vidi da je to on. I kad je shvatila da je prevarana, izvrši samoubojstvo u toj kući. Šukun unuk toga čovjeka, koji je na takav način ražalostio djevojačko srce, vrši samoubojstvo na istom terenu gdje i ta djevojka. Eto kako mu se isplatio posao. To su zastrašujuće stvari, ali to su strašne priče našega života. Ja već nekih 15 godina slušam Suze ljudske. Ovo što se gleda na televiziji, horor filmovi i strašne ljudske drame, to je ništa spram onoga što ljudi žive. Mnoštvo ljudi živi u paklu, a ovdje su još. Jer pakleni dusi rasturaju njihove živote i njihove obitelji, a sve je posijano prekršajem Božje riječi. Jer Božja riječ je čuvar našega života. Božja riječ je sam naš život. Reče Bog i bi. Božja se riječ ne vraća bez učinika. Ali ako je makneš, ostaje ti lažna riječ koja će te voditi, a otac laži je đavao i on upakao vuče ljudski rod. Postoji druga potresna priča, jedne starice što mi u pismu napisala. Ne znam zašto sam nesretna ja i sam moj rod, ima li to veze s našim pokojnim ocem. Umro je u dubokoj starosti i nije mogao umrijeti dok nas nije sazvao, koji smo još živi. Kad smo došli k njemu, on je rekao, moram vam reći nešto što nikad nikom nisam rekao. Dakle, ispovjediti neki grijeh
da potomstvo opterećeno zna zbog čega strada. To je milost Božja pripravila tu ispovjed pred djecom. 1917. bio sam austrijski vojnik na ruskoj fronti. Dogodila se okolnost u kojoj sam ubio čovjeka i morao sam iste noći pobjeći iz toga kraja, da ne dočekam osvetu. Bježao sam preko cijele Europe dok nisam stigao u naše selo kraj Zagreba. U to je rat stao. Oženio sam se, žena mi je u porodu umrla, ali mi je rodila sina. Onda sam se oženio po drugi put sa ženom koja je ostala bez muža i privela mi dvije kćeri. Ali je cijelo selo govorilo da je vještica i ona i njezine kćeri, i jedva sam dočekao da mi vragovi iziđu iz života. Ali se zbog nje nisam više mogao oženiti u crkvi, jer je taj brak ostao valjan. Onda sam se oženio s vašom mamom i stekao vas pet kćeri. Evo to da sam ubio čovjeka nikad nikom nisam rekao. I još jedna stvar. Kad sam bio u Rusiji, ja sam se zaljubio u jednu mladu Ruskinju, ona je zatrudnjela sa mnom, ali što je s njome bilo, ja to nikad nisam doznao, jer one noći mi smo se zauvijek rastali. To je čovjek rekao i umro. I sad ta starica opisuje živote njegovih potomaka. Ubio je čovjeka 1917. U 17. godini života. Taj njegov sin iz prvog braka dobija prostrel koljena u sljedećem ratu. To mu se nazlo dalo i umro. Kao da mu netko govori, čovječe, sjeti se one 17. kad si napravio krivi korak u onom ratu. Kad nisi poslušao zapovjed, ne ubij. U 17. godini života još jedini njegov muški unuk pogiba od groma iz vedra neba. Kao da mu netko govori savjesti, ako nisi shvatio prvu opomenu, zapamti, grom iz vedra neba nije normalna pojava. Ubio si 917. čovjeka, ubojstvom si ubio sebe u sinu i unuku, iskorijenio si se iz ljudskog roda lažnim kršćanima, poput Jude. Jer on je u drugom koljenu iskorijenjen prema 109. psalmu na koji su se pozvali apostoli kod biranja Matije apostola. Moram dometnuti još i ovo. Trudnu djevojku je vratio majci. Njemu se vratilo pet kćeri i jedna unuka s djecom u naručju, bježeći od strašnih muževa ili od još gore njihove rodbine. Što je posijao, to mu se vratilo. Ispada da je strašnija, veća strahota obeščastiti jednu maternicu nego ubiti jednog čovjeka. Jer kad ubiješ jednoga, jednoga si ubio. Kad opoganiš izvor rađanja, opoganio si sve koji će iz tog izvora doći na svijet. Dakle, ne samo sinovi i kćeri te žene, nego unuci, praunuci, šukununuci i cijela jedna grana ljudskog roda iz tvoje nečistoće više. Zato je prekršaj spolnosti teži od samog ubojstva fizičkoga, jer ubojstvo ubija tijelo, a ovdje se ubija duh jednoga naroda. I kao što vidite danas, zbog čega su narodi kršćanski mrtvi? Zbog grijeha bludnosti. Blud je razorio kršćansku Europu. Pornošopovi, pornofilmovi, preljubništva, opijanje, alkoholizam, hoteli i moteli, lude zabave, radna mjesta gdje si više s drugim ženama nego sa svojom i obrnuto, više s drugim muževima nego sa svojim. To je stvorilo ambijent bludnosti i pretvorilo kršćansku Europu u novu Sodomu i Gomoru, koja će morati gorjeti. Vidjeli ste kako se Jugoslavija raspala. Mala zajednica silom pomiješanih naroda i civilizacija. Što mislite kako će izgledati jednoga dana kad nastupi slična kriza?
Pa kad Francus povuče svoje bogatstvo, a uložio ga u sve narode, Englez svoje, Nijemac svoje, Talijan svoje, kad počne raskidanje evropske zajednice koja nije nastala na Bogu, nego na interesima porno industrije, na interesima isprazne industrije koja ne služi ničemu, kad se pomiješa kapital, kad se pomiješa oružje koje stoji iza svakog tog kapitala. Sodoma mora gorjeti, gorjeće i ova evropska sigurno. Na temelju riječi Božije, ja to ne vidim drugčije nego samo po Božjoj istini. I ona je utemeljena upravo u onom trenutku kad je Bog objavio svoj zakon na Sinaju. Kod prve zapovjedi jasno kaže, kad govori o idolopoklonstvu, ja sam Bog tvoj, nemaj drugi bogova uz mene, a za moje neprijatelje, za one koji me mrze, to jest koji ne poštuju njegovu riječ, koji ne poštuju njegovu ljubav, kažnjavat ću grijeh njihov na djeci njihovoj do trećeg i četvrtog koljena, a za njihovu pravednost blagoslivljat ću ih tisuću koljena. Daleko veća nagrada za svako dobro djelo nego kazna za prekršaj Božje zapovjedi. Jer Božje zapovjedi nisu stroge naredbe, nego očinski savjeti djetetu da ne propadne u životu. Ako prekršiš Božju zapovjed, sišao si s puta života, sigurno ćeš završiti u smrti. To je bila riječ, tako je i Adamu bilo rečeno. Za cijelo ćeš umrijeti. Ako ubereš plod sa drveta spoznaje dobra i zla koje je u sred Edenskog vrta. Edenski vrt je vrt naše duše, a stablo spoznaje dobra i zla je stablo savjesti u našoj duši. Ako osjetiš gorki plod savjesti, ti ćeš biti prognanih na ovom svijetu, nećeš nigdje mira imati. I umirat ćeš u sebi jer ćeš biti sam usred raja koji ti je Bog oko tebe stvorio. Zašto do trećeg i četvrtog koljena, zašto ne dalje? Zbog odgoja ljudske zajednice. Jer mi dalje ne pamtimo čiji smo. Najdalje što možeš vidjeti lice ili zapamtiti ime Šukundjeda i Šukumbabe. Da možemo dalje pamtiti u svome iskustvu, imali bi ime i za ono koljeno prije. Kao što znate, nema imena za one prije. Jer oni su iščezli iz sjećanja. Zato je do trećeg i četvrtog koljena, da bi se moglo reći, djeco, pazite kako živite. Pogledajte ove nesretnike, niko od njih nije sretan. Ali se pričalo da je njihov taj i taj bio nekakav pogan čovjek. Vidite što je ostavio svome potomstvu. Mi smo uvijek odgovorni ne samo za svoj život, nego za sve živote koji su povezani s našim životom. Ne samo za one koje ćemo rađati, nego i za živote onih s kojima smo dobili ovu zemlju da živimo s njom. Ako ja potkradam svoj grad, svoju državu, cijela država će trpjeti jer je to domino efekt koji će se kroz cijelu državu provući. Vide moj zao primjer, kad svi postanu zli, bit će život u paklu, a ne u raju. Ali ako ja čuvam moral Božji u sebi najprije, pa postanem svet primjer u ljudskoj zajednici, pa motiviram i druge koji su u kušnji, bi ne bi, da se učvrste u tome, pa 100 očiju vide lopova i kažu ne možeš tako, onda mi čuvamo našu zajednicu u kojoj živimo. Ali ako ja pristanem na interes sebičnosti, onda ću ja prodati i dušu, i brak, i obitelj, i grad, i domovinu, i kršćansku Europu za bilo kakav interes, da mi netko s kraja svijeta od monopolista koji gaze svijet uvijek nekim krvoprolićem, da mi daju nekakav sitan uspjeh pa da odem na nekakve otoke i gledam kako moja zemlja gori u ratu. Rat je posljedica nevjere. I on se ne može iskorijeniti bez pokajanja. Moja šefica računovodstva pričala mi je, jedna obitelj, susjedna iz njihovog Svetog Roka, tamo iz Like, dogodila joj se ista priča. Njoj, kao i njezinoj materi.
42. mama nas dvije kćeri vodila, bježale smo preko Velebita od četnika i jedva žive ostali. 92. ja sa svoje dvije kćeri istim putem bježim preko Velebita od četnika. Kako je to moguće? Neispovjeđeni grijeh progoni i uništava čovjeka. Neispovjeđeni grijeh. Jer Gospodin kaže, o kad bi me narod moj slušao, brzo bih pokorio neprijatelje njegove i oni koji ga sada progone dodvoravali bi mu se, a svoj bih narod hranio pšenicom najboljom i sitio ga medom iz pećine. To je Božje obećanje. Zašto bi nam se dodvoravali neprijatelji? Zato što bi mi bili darovatelji života. Kod nas bi tražili posla. Kod nas bi u našem gostoprimstvu uživali, rekli, to je čestit čovjek, pa bi sav svijet čuvao takva čovjeka, jer nemamo baš takvih ljudi puno. Ali ako sam razbojnik među razbojnicima, život razbojnika je da jedan drugog ubijaju i otimaju. Tu vlasti Božje nema. 6 dana radi za sebe i ljudsku zajednicu, a 7. dan se obnovi. Zato 7. dan možeš se pokajati pred Bogom, to jest ispovjediti i primiti na novo Božju riječ u sebi koja pobjeđuje sve laže svijeta. Da drugčije gledaš na život. Ako ne poštuješ 7. dan, dogodit će ti se kao čovjeku koji nije spavao, jer je te predahe Bog ugradio u naš život. Sutra si lud od pospanosti, nisi normalan. Ako nikad ne spavaš, nisi normalan, ti si luđak u ljudskoj zajednici koji na široko razara ljudsku zajednicu. Ali naspavan čovjek ima i snage i bistrine da pošteno odradi svoj dan, da ima koristi i on i ljudska zajednica od toga. Ovo je dan spavanja naše duše u krilu Oca Nebeskoga, gdje nam oprašta grijehe ovoga tjedna i daje milost da se na novo vratimo s njegovom snagom, pa da idući tjedan mogne on blagosloviti. Neka je blagosloven Bog.